Odabir životnog usmjerenja u 15. godini života nije nimalo jednostavan zadatak. I dok jedni znaju, drugi odabirom gimnazijskih programa odgađaju konačnu odluku kamo dalje. U srednjoj školi sam namjeravala upisati medicinsku za medicinsku sestru jer volim pomagati ljudima i nekako imam tako nekakvu nagon da odem za to. Hoće odlučiti ti ili tvoji roditelji? Pa, moji roditelji mi daju savjete, ali ja sama odlučujem. Ako ne upadnem u ništa što želim, onda je teško, a ako prođem, onda je dobro. Koje su tvoje želje? Pa, ja bi u prvu riječku u jezični smjer. Ako ne? Ako ne, onda neku drugu gimnaziju, možda u Opatiji Eugena Kuličića. Isključivo gimnazijski program? Pa, ja bi najrađe, da. Zašto? Pa, da ne moram odlučivati sad odmah, nego da imam više vremena za razmisliti. Dakle, to je samo odgoda, dakle, odluke. Odgoda, odluke, da. Buduće srednjoškolce očekuje 2800 upisnih mjesta u strukovnim, umjetničkim i gimnazijskim programima, a prijave kreću 25. svibnja. Sve srednje škole su danas na kampusu, sve učilišnim odjelima da se predstave za buduće osmaše. Pozvali smo učenike 8. razreda cijele Primorsko-goranske i Istarske županije da dobiju sve relevantne, dostupne informacije ovdje danas na kampusu. Ovdje je 30 srednjih škola kojima je županija osnivač i 4 učenička doma. Škole su uz letke s informacijama na stolovima izložile i radove učenika, medalje i pehare, pokušavajući pridobiti osmaše. Za određena usmjerenja u tijeku su i prijemni ispiti, odnosno provjera likovnih sposobnosti. Za ovaj prvi rok, dakle 19.5., 27 prijavljenih, znači više dvije grupe, i za drugi rok imamo oko 15, odnosno 16 prijavljenih. Tako, prijave su još uvijek moguće, tako da imamo prijemne 19. i 25. i mislim da će to biti u redu. Strukovne škole nude učenicima brzi odlazak na tržište rada, ali i obrazovnu vertikalu za nastavak obrazovanja. Naša djeca imaju zanat, struku u rukama kad završe našu školu. I da mogu odmah otvarati svoje salone, položiti majstorski ispit i otvoriti svoje salone i biti sami svoji majstori i sami svoji vlasnici i gazde. Turistička država kakva smo mi traži ta zanimanja, poglavice sad kad je u turizmu, jako puno se traži naših frizera i kozmetičara za rad u hotelima. Deficitarnih zanimanja sve je više, među njima su elektroničar i elektromehaničar. Već dvije godine dosta obrtnika, poduzeća nam traže već sada gotove naše učenike, međutim ne možemo ih zadovoljiti jer jednostavno već oni koji su u trećoj godini imaju već svoje zanimanje, odnosno svoje poslove, znaju gdje će raditi. Traže se i medicinari. Kod nas što se tiče zapošljivosti izuzetno je velika, 75 do 78% na razini Republike Hrvatske. Svi naši zdravstveni profili su traženi. Traže se medicinske sestre? Apsolutno, traže se medicinske sestre, ali i ostali profili, jer učenici koji izađu iz naše škole pokrivaju i potrebe tržišta rada i u ostalim našim županijama. Lani smo imali preko 1000 prijava na 164 odobrena mjesta. O školama i programima danas su govorili ravnatelji, profesori i učenici. Ja sam već od 3. razreda osnovne škole htio ovo zanimanje što sam se upisao i stvarno mi je predivno. Jako sam zadovoljan, stvarno ono, profesori su na vrhunskoj razini, ono, odlični su i uvijek mi dođu u susret. U školi je odlično, profesori su korektni, nauče nas dosta toga. Poslije tog smjera možemo se opredijeliti na faks, možemo birati strojarstvo, računalstvo ili elektroničar i jako je lako naći posao i stvarno nema nikakvih problema. Bilo koju školu odabrali, za učenike je važno da vole odabrano zvanje. Ja im želim da upišu ono što žele, što vole, gdje će biti sretni, zadovoljni i visoko motivirani. Spomenimo još i kako je na današnjoj svečanosti povodom 15 godina Hrvatske zajednice županija održanoj u Saboru županu Zlatku Komadini uručena povelja za dobivanje statusa županija prijatelj djece. Prve županije u Hrvatskoj koje su zaslužile taj status su Primorsko-goranska i Krapinsko-zagorska županija.